3 minute da govorim o vašem kriminalu. Kolega, koji ti zvolite se sjesti, ne možete sudjeli na tu raspravu. Pa će doći narod, bar narod, kako ste digli cijenu stranstva u kosmo. Ode, i umešte li vodovo, ne samo sine, nego cijele države. Kako je preuzirali? Odobrilo ti. Pa ćemo se vidjeti.